16. Međunarodni karate fest Virovitica 2018. Dobrodošli u Viroviticu, Slavoniju, Hrvatsku. 16. je godina, kako početkom ožujka u Viroviticu stižu karate borci iz čitave Hrvatske, ali i iz drugih zemalja starog kontinenta Europe. Stižu u grad koji se već godinama nalazi na brojnim zemljopisno-sportskim kartama kao grad karatea, odličnih organizatora, izuzetno gostoljubivih domaćina, ali i sjajnih karate boraca, koji bogatu povijest ovog sporta na prostorima Virovitičko-podravske županije zlatnim slovima ispisuju već punih 5 desetljeća. Mjesni karate klub, koji okuplja više stotina članova, ponaosob onih najmlađih, s ponosom nosi ime grada Virovitice. Riječ je o klubu o kojem se s puno respekta govori u najvećim sportskim dvoranama diljem svijeta, jer su se oni najbolji iz grada pod dopitomih obronaka Bilogore, braneći boje reprezentacije Hrvatske na europskim i svjetskim prvenstvima, penjali i na pobjednička postolja, osvajajući zlatna, srebrna i brončana odličja. Riječ je o složnoj sportskoj obitelji, u čije ime će vam dobrodošlicu poželjeti predsjednik karate kluba Virovitica, predsjednik karate saveza Virovitičko-podravske županije, dopredsjednik Hrvatskog karate saveza te predsjednik sportske zajednice grada Virovitice, gospodin Josip Škrabin. Poštovane sportašice, sportaši, poštovani treneri, predstavnici klubova, uvažena gospodo, predsjedniče Hrvatskog karate saveza, predstavniče Hrvatskog olimpijskog odbora, župani Virovitičko-podravske županije, gradonačelnici grada Virovitice, predstavnici društvenih djelatnosti grada i županije, pozdravljam vas u ime svih članova karate kluba Virovitica. Zahvaljujem vam na dolasku unatoč ovom vremenu koje je sigurno spriječilo bar jednu trećinu natjecatelja i trenera i sportaša koji nisu došli, ali najvažniji, najvrijedniji i najbolji su došli. To je odlika vrhunskih, dobrih sportaša i budućnosti karate sporta. Žao mi je što na ovom otvorenju ili kasnije, ali ne da se naša legenda borilačkog sporta, gospodin Mirko Filipović Krokap, za kojeg vjerujem da će u toku dana ili u toku možda ovog otvorenja nam vratiti. Volio bi da je na ovom otvorenju s nama, ali šta vam ne javlja se pa ne znamo šta je, da li je vremenska nepogoda ili nešto drugo. Zahvaljujem se svim medijima, svim sponzorima, svim roditeljima, svim članovima karate kluba Virovitica, koji su vrijedni i pomažu organizaciji ne samo održavanja turnira, nego mnogih manifestacija sportskih koji se obilježavaju u gradu Virovitice. Ma ne samo u Virovitici, nego u cijeloj državi, a naravno da ne kažem i inozemno posjetama i nazočnošću svim turnirima gdje smo pozvani i gdje se odazivamo. Svima želim dobrodošlicu, sportašima da pobjede najbolji, dobro se osjećajte i budite dobri gosti u Virovitici, a mi kao dobri domaćini potrudit ćemo se, kao i svake godine, da to dokažemo. Hvala lijepo. A sada, dame i gospodo, evo i glazbenog pozdrava domaćina. Prošlog vikenda održan je državni turnir na kojem su virovitičke mažuretkinje ponovno ponijele titulu peterostrukih državnih prvakinja, osvojivši 5 zlatnih, 4 srebrne i 2 brončane medalje. Predstavit će nam se zlatne kadetkinje sa mini pom-pom. Hrvatskog karate saveza.
Pred Savezom su brojni izazovi, a svi sa nestrpljenjem iščekuju 2020. godinu, kada će u dalekom Japanu na tokijska borilišta po prvi puta u povijesti olimpijskih ljetnih igara izaći i najbolji karatisti svijeta, među kojima će zasigurno biti i hrvatska ekspedicija. Danas na 16. Karate Festu Virovitica 2017. više od 640 karatista iz 65 klubova i 7 zemalja. Hrvatske, Mađarske, Srbije, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Rumunjske. Vrhunskom karate spektaklu nazočan je i predsjednik Hrvatskog karate saveza, glavni tajnik Europske karate federacije te dopredsjednik Svjetske karate federacije. Dame i gospodo, riječ ima gospodin Stjepan Čelan. Dragi prijatelji, cijenjene dame i gospodo, prije 17 godina sam prvi put bio u Virovitici. Godinu dana nakon toga je počeo ovaj turnir i svake godine taj turnir je napravio jedan novi korak. Zašto je to meni tako duboko usjećanje? Zato što sam prije 20 godina postao predsjednik Hrvatskog karate saveza, koji je bio brojao svega 60 članova, danas ih ima preko 180, koji je imao vrlo niski budžet, imali smo jednog međunarodnog sudca, imali smo 30 školovanih trenera, danas ih imamo preko 200. Dakle, sve to se je događalo u isto vrijeme kako je i ovaj turnir tekao. Karate klub Virovitica je dao veliki doprinos hrvatskom karateu. Naročito se je to vidjelo u tome što je osim boraca Viroviticu resilo nešto što je falilo hrvatskom karateu, a to je svjetska kvaliteta u katama. Karate klub Virovitica probio je led i osvojio čitav niz europskih i svjetskih medalja na čelu s Mirnom Šenjuk, na čelu s njezinim ocem koji je vodio treninge i naravno neizostavnim predsjednikom, našim prijateljem, gospodinom Škrablinom. Joža je bio perfektan, uvijek je bio agresivan, uvijek je bio angažiran i uvijek je pomagao u najtežim trenucima kada je to ovom sportu trebalo. To su stvari koje se možda i ne znaju, ali dobro je da ih znate. Kao što vidite, današnji turnir će biti čak i najbolji od svih, a vremenski uvjeti baš i nisu zadovoljavajući. Ljudi su došli iz svih dijelova da bi sudjelovali na ovako značajnom turniru. Vjerujem da će to biti još jedna karate pobjeda i stoga želim vam sve najbolje, počevši od ovog turnira pa nadalje. Nadam se da ćemo imati na olimpijadi mladih u Buenos Airesu isto svoga predstavnika. Nadam se da će neki i odavle otići u Buenos Aires. 2020. je olimpijada. Osobno sam sudjelovao zajedno sa mojim predsjednikom u tome da karate postane olimpijski sport. Na to sam ponosan, stoga vam šaljem istovremeno pozdrave od predsjednika koji je trenutno u Salzburgu, u Austriji, na Premier Ligi. Šaljem vam pozdrave i odavle ću krenuti tamo da budem zajedno s njim i podnijeću mu i vaše pozdrave. Hvala lijepo. Eto, još jednom hvala gospodinu Stjepanu Čelanu na ovoj požrtvovnošću.
jer jutros ovdje u Virovitici, odmah potom putuje u Salzburg. Inače, organizatori 16. Međunarodnog karate festa Virovitica 2018. su vrijedni sportski djelatnici karate kluba Virovitica u svesrdnu podršku Hrvatskog karate saveza. Pokrovitelji manifestacije su grad Virovitica i tvrtka Flora VTC. Sponzori Virovitičko-podravska županija, turistička i sportska zajednica grada Virovitice, šećerana Biro, ginekološka ordinacija doktora Bosanca i Melisa Suhopolje, medijski pokrovitelji Virovitički list, Radio Virovitica i portal icv.hr. Inače, u jednoj od najmanjih hrvatskih županija, Virovitičko-podravskoj, sportom se aktivno bavi više od 6200 stanovnika, i to u sklopu 167 klubova u 23 različite sportske grade. Od ove godine podrška županije, posebice ona financijska, značajnija je i izdašnija za sportaše, pa će zasigurno i rezultati biti još bolji. U ime jednog od domaćina današnjeg karate spektakla pozdravit će vas Virovitičko-podravski župan gospodin Igor Andrović. Evo, drago moje sportašice i sportaši, dragi roditelji, treneri, suci, uvaženi gosti, osobita mi je čast pozdraviti vas danas u svoje osobno ime, u ime Virovitičko-podravske županije, na ovako jednoj sportskoj manifestaciji koja promovira na najbolji način i grad i županiju, ali i razvoj sporta i u gradu i županiji. Preko 600 natjecatelja iz skoro 7 zemalja sigurno znači jednu veliku zahtjevnu organizaciju i stoga čestitam svima onima koji su organizirali ovakav događaj, a naravno i svima vama na dolasku. Ali ja bih rekao da je ovakav jedan događaj sigurno i više od sporta. Ovom porukom prenosite jedno zajedništvo, jedno druženje, jednu suradnju, ali isto tako i da se i mladi, ali i svi ostali moraju i trebaju baviti sportom. Stoga zahvaljujem vam još jedanput, želim vam puno sreće, sportske sreće danas na turniru i da se svi sretni vratite kući. Hvala lijepo. Virovitica ima zlatne karatiste, ali i zlatne mažuretkinje. Upravo se vraćamo njima, jer oni su osvojivši odličje na državnom prvenstvu, ostvarile plasman na svjetsko prvenstvo mažuretkinja, koje će se tijekom rujna održati u Južnoafričkoj Republici, gdje će predstavljati Viroviticu, Virovitičko-podravsku i naravno Hrvatsku. A sada će se predstaviti zlatne juniorica i zlatna. Hvala našim zlatnim biolitičkim mažoretkinjama i poželimo im puno uspjeha na svjetskom prvenstvu mažoretkinja u Južnoj Africi. Naravno, svi sa nestrpljenjem očekujemo i 2020. godinu i Tokio i ljetne olimpijske igre. A ovdje s nama su i predstavnici Hrvatskog olimpijskog odbora. Dame i gospodo, pozdravit će vas glavni za lokalni sport u Hrvatskom olimpijskom odboru, gospodin Siniša Krajanić. Poštovani župane, poštovani gradonačelniče, predsjedniče karate saveza sa suradnicima, cijenjeni predsjedniče kluba, karate kluba Virovitica, suci, mediji, naravno, sportašice i sportaši, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas ispred Hrvatskog olimpijskog odbora u svoje osobno ime. Sama činjenica da je ovo 16. turnir po redu govori o tome, o kvaliteti tog turnira. Još kad imamo čast vidjeti da se radi o djeci i mladeži, taj turnir za nas bi trebao imati još veću težinu. Iskreno čestitke organizatoru na svih 16 godina organiziranja i ustrajnosti. Čestitke vama svima
što ste došli po ovom teškom vremenu. Želim vam puno sreće i uspjeha i želim zahvaliti i gradu Virovitici i karate klubu Virovitica što se na ovaj način brinu o razvoju sporta djece i mladeži, jer vi ste temelj ovoga društva i trebali bi se svi povoditi tim primjerom. Želim vam puno sreće i uspjeha na današnjem turniru i zahvaljujem što ste došli. Hvala. Karate klub Virovitica dio je sportske zajednice grada Virovitice koja okuplja gotovo 2100 sportaša u 40 udruga u čak 17 sportskih grana. Virovitički sport ima izuzetno dugu, ali i bogatu tradiciju. Sportaši Virovitice bili su u nekoliko sportskih grana prvaci države, a neki su poput karatista branili i boje reprezentacije u rukometu, kuglanju, streljaštvu, a odnedavno i u atletici. U ime pokrovitelja grada Virovitice, 16. Međunarodni karate fest Virovitica 2018. otvorit će gradonačelnik Virovitice, nekadašnji član karate kluba Virovitica, koji danas zna doći u klubske prostorije, volontirati, radeći s najmlađima, kad god mu se ukaže prigoda. Dame i gospodo, riječ ima gospodin Ivica Kirin. Dobar dan svima, da ispravim voditelja, ne nekadašnji, već i sadašnji. Možete me zvati Karate Kid. Šalim se, dobar dan svima, evo pozdravljam u svoje ime, ime građana grada Virovitice, naravno ime svih sportaša ovoga grada, vas sve skupa danas ovdje, naravno na čelu s našim dragim gostima, gospodinom Čelanom, koji je ovdje nama više nije gost nego nam je i prijatelj i domaćin, Siniša koji je jedini koji na neki način zastupa pravo ovaj lokalni sport, pa uključujući evo i mog župana, čija je ovo dvorana, i tu su naravno i moji pročelnici, zamjenici i svi vi dragi sportski suradnici koji ste ušli. Pozdravljam vas suce, pozdravljam vas trenere i na kraju šećer, na kraju najviše pozdravljam vas karatistice i karatisti. Danas ste vidjeli malo presne točke ovdje, jel da? I onda će se mnogi od vas pitati kakve veze ima ples sa karatom. Svi vaši treneri će vam reći jednu stvar. Vještinu možeš učiti na dva načina. Prvo da je učiš tako da ćeš 1000 puta ponavljati jedan te isti pokret i ona će biti uvjetovana tvojom snagom i brzinom i služit će ti samo jedno vrijeme. Ali ako želiš imati eleganciju, ako želiš biti, što se kaže, savitljiv, želiš biti mekan, onda moraš naučiti plesa. Ples je jedna od najboljih stvari što se nadopunjava s karatom. Ali da ja puno ne pametujem, evo danas ovdje u Virovitici, dragi moji sportaši, mogu reći samo jednu poruku. U ovo proljeće krećemo izgradnjom još jedne dvorane, jedna se završava, jedna ovakva se radi. I evo i župan i ja pripremamo izgradnju jedne hale od 3000 kvadrata zatvorenog tipa koja će biti za sajmove i za sportske manifestacije. Ono što nam nedostaje u gradu, evo i na tome radimo, to su dva projekta hotela, tako da ćemo kroz sljedeće 2 do 3 godine promijeniti sliku sporta ovdje u gradu. A to ništa ne bi bilo moguće da nije bilo ovog tradicionalnog karate turnira ovdje. Ja se zato zahvaljujem Josipu Štavljenu, zahvaljujem se karate klubu Virovitica, ali zahvaljujem se gospodinu Čelanu jer da nije bilo podrške Hrvatskog karate saveza, ovo ne bi bilo moguće. Danas ste čuli ovdje, Hrvatska će nastupiti u Japanu na olimpijskim igrama. Karate je postao olimpijski sport. I možemo biti sretni što Hrvatska ima svoju reprezentaciju, što će mnogi mladi odavde, ne samo iz Hrvatske, nego i zemalja koji su ovdje, koje pozdravljam, nastupati i braniti broje svoje zemlje. To ne bi bilo moguće da nije bilo upornih ljudi koji dan danas se bore za status karatea kao sporta. Karate nije samo sport. Svi ovi stari roditelji, svi vi koji su se nekada bavili karateom, malo ili puno, karate cijeli život živi s nama, i moram reći, karate je način života. Stoga danas želim najboljima neka pobjede, sucima dobro oko i proglašam ovaj međunarodni karate turnir 2018. otvorenim. Živjeli! 16. međunarodni karate test Virovitica 2018. otvorio je gradonačelnik gospodin Ivica Kirin, koji će iduće godine okušati se kao aktivni član karate kluba Virovitica i borbama, jer ovdje će biti i turnir veterana. A sada domaćini su pripremili i prigodne poklone za naše drage goste. Prvi poklon za predsjednika Hrvatskog karate saveza, gospodina Stjepana Čelana.
Prigoda je poklon i za pokrovitelja za grad Viroviticu, za gradonačelnika gospodina Ivicu Kirina. Prigodan poklon i za župana Virovitičko-podravske županije gospodina Igora Androvića. Prigodan poklon i za našeg dragog gosta, glavnoga za lokalni sport u Hrvatskom olimpijskom odboru, za gospodina Sinišu Krajača. I još jedan prigodni poklon za glavnog tajnika Hrvatskog karate saveza, za gospodina Darka Šimunca. Prigodne nagrade će se još dodijeliti kasnije. Eto, 16. međunarodni karate test Virovitica 2018. je otvoren. Svim sudionicima želimo puno uspjeha, a za najbolje u 90 kategorija osigurane su medalje i vrijedne nagrade. Dobro, uspjeha želimo, sretno.